Dobro večer, dobrodošli u nastavak, još jedan nastavak našeg šarenog šatora. Mislim da je original bio broj 22, pa 23, te je ovo broj 24. Yes. Dobrodošli i hvala na pregršt pitanja. Toliko pitanja da smo jedan sacang pretvorili u tri sacanga. I evo ga, ovo su sva pitanja koja do sada nismo stigli odgovoriti. Sanja. Pa krećemo. Ovo pitanje je mrvicu duže, ali je vrlo, vrlo smisleno. Kako se pokrenuti, započeti nešto što želiš ili misliš da želiš, ili kako započeti bilo što? Kako imati volju za životom i radom? Nemam energije, niti volje zaraditi bilo što. Čak niti skinuti lak s noktiju. A tek mi je 27 godina. Završavam fakultet i radila sam skoro 9 mjeseci u školi i to je bilo s minimalno truda i ulaganja u kvalitetnu nastavu. Trenutno ne znam što želim i želim li se uopće baviti ovim što sam studirala 8 godina. Znam da ne želim raditi to do penzije. Zanima me jako puno stvari, ali ništa od toga ne pokrenem ili ne krenem u tom smjeru. Kao da očekujem da mi sve samo padne s neba i savršeno se posloži bez da ja ulažem imalo truda u to. I osjećam da me strah i poznatog i nepoznatog, i što ako ovo i što ako ono, pa onda ništa ne krećem. Previše sam u glavi i stalno razmišljam. Živim iz glave, a ne iz tijela. Rijetko kada se osjećam poletno, radosno, zadovoljno, ispunjeno, a voljela bih se tako osjećati. Tražim čarobni štapić koji će me učiniti da sve bude dobro i lijepo i onako kako ja želim, iako znam da to nije moguće, niti ima smisla. I evo i sada tražim odgovor na van i pomoć od nekog drugog, ali kao da sam odlutala i odustala od sebe. Teško mi se pokrenuti i živjeti onako kako bih voljela. I nekada kada čujem slične priče drugih ljudi, čudim se i mislim si, pa samo se pokreni, nije tako teško. Ali kada sam ja sama u toj situaciji, teško je i kao da sam prikovana. Što je prvi korak koji mogu poduzeti? I kako ostati dosljedna u primjeni i korak po korak doći do tog života o kojem sanjam? Sad ću malo preskočiti. Osjećam da mi treba netko tko će stalno biti uz mene i opominjati me da se pokrenem i napravim to i to. Treba mi pomoć, vodstvo i podrška. I samo i sebi sam dijagnosticirala autizam i ADHD jer sam prepoznala neka karakteristična ponašanja. To što mi se ništa ne da, to što sve odgađam do zadnjeg trena i kao da sam pod nekim laganim, a nekad i većim stresom i napeta. Kako se pokrenuti, kako početi i nastaviti bez obzira na okolnosti? Kako ojačati volju, imati energije i vratiti radost i lakoću u život, te ga živjeti svjesno i sretno? Ines. Hvala, Sanja. Pa evo, ja ću samo primijetiti da u pismu stalno pričaš da nemaš energije, ali ipak imala si energije napisati apsolutno najduže pismo, to jest najduže pitanje za crveni šator koji smo ikad primile. Eto, tako da energije definitivno ima, samo pitanje je u što ju usmjeruješ. Nemanje energije znači da nemamo, svi mi imamo energiju, imamo životnu energiju, inače ne bi bili živi. Međutim, ako osjećamo da nemamo energije, to znači da nam ona curi. To znači da je ona vezana za 1000 raznih stvari i mi nemamo dostupne ili slobodne energije. Šta tu pomaže? Prakse, naravno. Međutim, kada si u takvom stanju, kada doslovce osjećaš da ono ne možeš skinuti ni lak sa noktiju, kad ti neko kaže praksi, sam ćeš klimnut i nećeš ništa napraviti. Zato jer je trenutno količina slobodne energije jako, jako, jako niska. I onda što napraviti? Sav svoj fokus, ali ono svu svoju snagu trebaš upotrijebiti i ne razmišljati joj mogla bi ovo, mogla bi ono, nego samo prva stvar, evo, jedna stvar za početak, kreni ujutro kad se probudiš sa hladnim tušem. Samo to. I to raditi jedan dan. I onda vidi kako polagano počinješ dobivati neka želja za životom. Ok. I onda polagano, kako će ti se polagano oslobađati energija, kako ćeš dobivati malo poleta, bilo bi dobro možda napraviti neki detoks da se iščisti tijelo potpuno. Možda primjenjivati prekinuti post
Znači, 8 sati jedem, 16 sati ne jedem. Birat laganu hranu. Pazi da nam hrana nije ono što čini težinu u tijelu, jer hvala Bogu dovoljno težine ima u životu. Težine, kad kažem težine, mislim pod navodnicima. Tako da ne moramo si još to unositi hranom. Polagano tako korak po korak, što više energije ćeš dobivati, onda ćeš se zapravo moći obračunati sa onim što ti uistinu krade energiju. A ono što nam uistinu krade energiju jest sve ono što nismo probavili, sve ono što nismo otpustili, bilo kakve nerazriješene emocije, bilo kakva uvjerenja koja nam je dalo društvo, a mi smo ih obje ručke prihvatili zbog osjećaja pripadnosti, zato da ne bi bili sami ispod mosta umrli. Zato ćemo prihvatiti sva uvjetovanja, može, živjet ću tako. Međutim, šta se sad događa? Mi smo na jednoj prekretnici, staro i novo doba trenutno egzistiraju zajedno. I staro doba polagano odumire. I ako mi živimo po pravilima starog doba, našoj duši se to ne da. I mi ćemo osjetiti jedan ne da mi se ništa, a zapravo ne da mi se živiti po pravilima starog doba. I zato polagano, ponavljam, znači kreni od hladnog tuša. Sasvim onako, jedna lagana praksa. Kreni od hladnog tuša i vidi kako polagano ti se vraća ta volja i onda kad dovoljno slobodne energije sakupiš, možeš krenuti u dublji rad kojim ćeš zamjeriti sva uvjerenja starog doba sa postavkama slobode i ljubavi novog doba. Sanja, sigurno još ima puno genijalnih ideja. Sanja? Savršeno si to zaokružila. Pa, ovdje mi vidimo jako puno nekih izgovora. Izgovori uvijek kad ih imamo su dio tog mentaliteta žrtve. I mi kad smo u tom modu žrtve, to je taj začarani krug. Znači, mi stalno sebi dajemo izgovore i ti kažeš ja sam sebi dijagnosticirala ovo i ono. Svatko od nas si može dijagnosticirati svašta. Okay. I to je samo izgovor. Znači, to je jedan od puno izgovora koju si ovdje napisala. I kao što Ines rekla, ovdje fali te slobodne energije. Ti imaš puno energije i mislim imaš 27 godina. Znači, imaš svoju energiju ovog svijeta trenutno na raspolaganju. Ali ona je zakačena za razno razne stvari. I kao što Ines rekla, znači prvo i osnovno treba napraviti jedan detoks tijela i treba se vratiti u tijelo. I to si ti sama napisala u ovom svom pismu. Kako se vratiti u tijelo? Uvijek isto, pokreni tijelo. Pokreni tijelo s nečim što voliš. Budući da si cura, da si žena, naš savjet uvijek je pleši spontani ples. Zato ti ništa ne treba. Trebaju ti slušalice eventualno, tako da bolje čuješ zvukove. I treba ti glazba koju voliš, treba ti glazba koja te pokreće. I sasvim dovoljno, nakon hladnog tuša, popi malo vode, stavi si muziku i naskači se. I neka to tijelo oživi, neka postane protočno. Jer u tijelu su ti sadržane također i mnoge od emocionalnih blokada, od svih ovih blokada o kojima Ines sada pričala. One su posvuda u našem tijelu i kao da nam ne daju da pokrenemo to tijelo. Jer to su kao mali grčevi koji su se dogodili unutar tijela i doslovce to tijelo je stisnuto, znači treba ga raširiti. Treba mu dati prostora, znači skači, pleši. 15 minuta, 15 minuta, ispod 15 minuta nema. 15 minuta i ako ti se da dalje, još malo. I onda lijepo lezi dolje, dlanovi u zrak, lijepo se lezi na pod i diši i osjeti kako je to tijelo živo. I vidjet ćeš da ćeš nakon toga imati puno, puno, puno više energije za bilo kakav pokret. I nemoj razmišljati o tome, joj, da li ću ja raditi ovaj posao do penzije. Većinom niko od nas neće raditi ovaj posao do penzije. To je dio starog doba. Ines i ja smo profesorice također. I isto tako smo se okušale radeći u školi i isto tako smo imali smo mi gušt raditi u školi, ali isto tako evo nas, radimo nešto potpuno drugo, nešto što je naša vlastita strast. I nama je trebalo vremena da nađemo svoju strast i nama je trebalo vremena da se pokrenemo, da shvatimo, da nađemo sve te detalje koji nas vesele.
strahovito je važno baviti se u životu stvarima koje te vesele. Znači, ujutro hladan tuš, naskači se, napleši se, lezi na pod, diši, osjeti tijelo i onda kreni. I uvijek ću dati ovaj Inesin slavni savjet koji kaže, evo samo danas ću napraviti to i to. Evo samo danas, danas ću napraviti to. I kreneš. I to je taj način kako radimo sa sobom. Znači, taj korak po korak. Znači, prvo mora biti taj korak jedan. Ustajem, stajem pred hladan tuš, koliko god to zvučalo strašno u početku, to ti da energiju. To ti napravi da tijelo počinje biti aktivno. Detoks, kao što je Ines rekla. I ovdje ti tražiš podršku izvana. I to je skroz ok. Nama vrlo, vrlo često treba podrška izvana. I kad je nemaš među svojim prijateljima, onda je nađeš u skupini ljudi koja se bavi nečim. I sad bismo ti mi ponudile da upišeš strast, međutim ove jeseni nema upisana strast. Ali cijela poanta je nađi zajednicu negdje koja će te motivirati. Bilo šta. Kreniš plesat ujutro, onda shvatiš da ti to plesanje super i upišeš, ne znam, trbušni ples ili suvremeni ples, nešto. I onda dođeš tamo i nađeš cure koje su vesele, koje ih to strašno, baš mi je onako super to sve zajedno i to ih veseli i onda dobiješ od njih entuzijazma. Moraš izaći iz svoje glave da bi se to dogodilo. Tako da evo, mislim da smo pokrile sve osim Ines ako imaš još koju ideju. Sve si lijepo zaokružila, mislim da možemo ići dalje. Idemo dalje. Jedno kratko pitanje, odnosno komentar više, koji kaže: moja obitelj se čvrsto drži mesožderstva i govore kako se od davnina jede meso, kako su naši nonići jeli meso i bili su jako zdravi i plemena su lovila meso. Jučer mi je odjednom došla informacija da se vibracija našeg tijela mijenja i raste i da se trebamo vratiti prirodi i plodovima jer nam je to prirodno. I zato je sve više veganstva jer raste svijest ljudi. I da više ne možemo gledati živa bića kao hranu. Zato je i sve više bolesti kako bi se ljudi osvijestili i vratili prirodi. Rezonira li to sa vama? PS, imam djevojčicu od 6 godina koja od uvijek odbija meso. Ines. Pa evo, hvala ti na ovom pitanju, to jest na ovom komentaru i ovoj spoznaji koju si podijelila sa nama. Da, to itekako rezonira s nama i zapravo ovo tvoje pitanje, ovo tvoje pismo koje si poslala je jako lijepi primjer kako učitelj i svo znanje koje trebamo je u nama i kako skidamo sloj po sloj, tako to učenje dolazi na površinu. I tako je i tebi došla ova spoznaja. Možda si radila neke prakse, možda si samo promijenila prehranu na vegansku prehranu i to je već praksa, ali bitna je uvijek praksa. I onda znanje polagano dolazi. I kad dolazi tako znanje, kad se skida sloj po sloj, onda kada jesi vegan, kada jedeš životinju, kada jedeš, ne jedeš životinje i kada jedeš hranu biljnog podrijetla, tada Nisi onaj militaristički vegan koji osuđuje druge zašto ti jedeš meso ili pa čak onako s pogrdom malo gleda meso jede. Ne, nego jednostavno vidiš da svi mi učimo na svoj način i svi uče stalno. Pitanje je samo da li ćemo učiti kroz patnju ili ćemo učiti kroz tiho znanje. Radeći prakse, dešava se da se to tiho znanje, pa ajmo reći rađa u nama, kad kažemo rađa, zapravo izlazi na površinu. I mi dobijemo spoznaju, aha, ja bi trebao prestati jest meso. I prestanemo jest meso. Druga opcija učenje kroz patnju je ako jedemo ono što nam nije prikladno, ne kažemo da meso nije prikladno. Različiti ljudi imaju različite načine prehrane i sve to stoji. Međutim, za jako puno ljudi meso je jednostavno nešto što je preteško za njihov cijeli sustav. I na taj način polagano se dešavaju bolesti. I onda oni na način patnje dolaze do iste spoznaje sa vremenom
kao i oni koji su došli kroz tiho znanje. Samo što mislimo da je kroz tiho znanje puno, puno lakše učiti, dakle, super, samo nastavi tako, nastavi sa praksama koje god radiš i eto, primjećuj kakve sve spoznaje ti dolaze. Hvala ti. Mislim da si ovo zaokružila savršeno. Znači, učite ili s nama kroz tiho znanje ili kroz patnju. Idemo dalje. Ovo je zanimljivo pitanje. Sve je energija i materija kao takva ne postoji. Postoji kada je mi uočimo i damo joj značenje. To dokazuju istraživanja i ok, prihvaćam, ali nekako bih voljela više razumjeti. Kako onda svi vidimo materiju istu? Naprimjer, svi vidimo da je ona mačka crna i ima dva oka i uši itd. Kako vidimo isto? Ima li to veze sa kolektivnom svješću? Prvo, ovdje ima 1000 pitanja. I to su sva pitanja proizašla iz uma. Jer da se nastavimo na ovo prijašnje pitanje, kad kreneš raditi prakse i kad kreneš istraživati kroz vlastito tijelo i kroz vlastito iskustvo, odgovori na ova pitanja će ti biti sasvim spontano jasni. Ali evo, mi ćemo probati ovo samo onako preletiti. Kažeš, materija ne postoji. Materija postoji. Sve postoji. Naravno da postoji. Energija je materija i materija je energija. I sve to postoji. I kada mi uočimo, odnosno kada mi stavimo svoju pažnju na nešto, to dobiva nekakav oblik. I kad mi uočimo tu energiju koja postaje materija, ona postaje dio naše svijesti i dajemo joj neko svoje značenje. Naprimjer, ta mačka koju si spomenula, ona ima još puno značenja tu. Ona može nekom biti predivna, nekome koja je alergičan, na primjer, može biti opasna ili zastrašujuća. Znači, mi tumačimo svojim iskustvima to što smo vidjeli, opipali i okusili. I mi kad usmjerimo svoju pažnju, znači pretvaramo energiju u materiju, moraš znati da mi zapravo prepoznajemo ono što stvaramo u svome umu. I zato je jako važno šta je više moguće osloboditi se nekakvih predodređenosti. I tome služe prakse između ostalog. Ne? Tako da možemo vidjeti da taj zid ispred tebe, on je istovremeno čvrsti, on je materija, on je predmet, recimo to tako, ali isto tako, kad si dovoljno duboko u praksama i kad si dovoljno iskustava već imala raznih stvari, ti jako dobro možeš znati i vidjeti i osjećati da taj zid zapravo prazan, da taj zid je zapravo naša vlastita konstrukcija. I kad kažeš zašto svi vidimo isto, zato što ta mačka koju si spomenula, nju gleda puno pari očiju, ali iz tih pari očiju izlazi zapravo ista svjesnost. Dakle, svjesnost je jedna. I mi kad kažemo mi smo jedno, i svi kažu mi smo jedno, sve drevne znanosti kažu mi smo svi jedno, mi smo svi jedna stvar i mi smo isto ta energija. I kroz naše oči gleda jedna svjesnost. Subjekt je samo jedan koji gleda u objekte. I zato imaš hrpetinu onih koana iz budizma i tako dalje, koji svi žele uputiti na tu istu stvar. A to je, nije samo tvoja svjesnost ta koja gleda u tu mačku. Znači, ta svjesnost je sva naša svjesnost. Ne? I jako je ovo napredno zapravo gradivo, jako je teško da ovo ispričati u par rečenica. I možemo reći, da skratimo stvar, da svi vidimo istu stvar, istu mačku, zato što smo svi dio tog takozvanog egregora, odnosno jedne kolektivne svijesti. Ne? I nismo se dogovorili zapravo oko nekih zakona ove naše realnosti i pristali smo na ovu inkarnaciju i ovo utjelovljenje sa određenim, pa recimo to, zakonima i karakteristikama koje ova realnost ima, ne znam, gravitacija, ovo, ono, sve te neke stvari. Međutim, znači, mi smo se dogovorili oko tih zakona i naša svjesnost, koja je također u svim drugim bićima koji su ovdje,
i u stablu i u toj mački koju si spomenula i u svim drugim živim bićima, sve je zapravo živo. I mi smo uvijek spojeni na to jedno, mi smo uvijek spojeni na tu kolektivnu svijest. Tako da nije tvoja svijest u tvojem umu, tvoj um je dio dijelić kolektivne svijesti. E sad sam zabrijala totalno, Ines, spasi stvar. Pa evo ja ću uploviti u šamanska tumačenja koja će, ajmo reći, objasniti energetsku mehaniku svega toga. Da bi krenuli, trebamo krenuti od početka, a to je da svi mi skup smo raznih slojeva energije i izgledamo kao jedno, ajmo reći, energetsko jaje. I unutar tog energetskog jajeta imamo mnoštvo energetskih niti koje prosvuda prolaze, razni energetski kanalići. Imamo nešto što se zove naša točka percepcije ili šamanski naziv je spojna točka. To je zapravo točka naše gdje svijest stavi svjetlo svjesnosti i tamo gdje osvijetli, onaj dio gdje osvijetli, mi kroz te niti percipiramo svijet. I sada, sasvim je prirodno u ljudskom biću da su ona potpuno energetski fleksibilna i da se ta spojna točka seli posvuda. Međutim, to je samo kad se dijete rodi. I zato dijete percipira razne realnosti. I zato dijete ne zna da je mačka mačka, jer percipira ne samo mačku, već i sve oko mačke, čudesne nekakve stvari. Mačku percipira na jedan drugačiji način. Ne znamo na koji način percipira. Možda percipira kao klupko energije. Međutim, polagano kako odrastamo, tako od mame i tate, od svih koji nas okružuju, od škole, od učitelja, polagano učimo ovo je drvo, ovo je mačka. I kao što je Sanja rekla, mi ćemo tu mačku možda malo drugačije vidjeti nego što je u neko drugi vidi. Vidjet ćemo, Isuse, ja sam alergična na mačke, ovo nije dobro, ako je mačka tu. Ili ćemo vidjeti, oj, gledaj kak je slatka ova mačka. Znači, mali će biti twistevi na to, naravno. Međutim, svi ćemo vidjeti mačku. Zašto? Zato jer sa svim uvjetovanjima koje smo dobili, i to ne mislim na nikakav loš način, nama trebaju ta uvjetovanja. Zato smo došli ovdje da ih dobijemo kako bi se mogli osloboditi. Međutim, sve dok smo mi potpuno sa tim uvjetovanjima primorani da držimo našu točku percepcije, našu spojnu točku, tamo gdje drže svi, znači cijela civilizacija ili barem kraj u kojem mi boravimo, tada ćemo svi vidjeti istu stvar. Eto. A inače, da li materija postoji ili ne, kao što je Sanja rekla, da, naravno da materija postoji, međutim, zašto postoji? Postoji zato jer smo mi svoju točku svijesti usmjerili na određene energije i držimo tu točku svijesti dugo. Tokom sna, recimo, se ta spojna točka svijesti pomiče i zato je san transparentniji. Što mi duže držimo svijest, našu spojnu točku usmjerenu, znači na određenoj poziciji, usmjerenu da gledamo kroz određenu percepciju stvari, to ta stvarnost postaje stvarnija i materijalnija. I tako zapravo nastaje materijalnost, tako što dovoljno dugo držimo spojnu točku na određenom mjestu. U teoriji mi bi sad mogli premijestiti spojnu točku skroz negdje drugdje i percipirali bi možda stvarnost kao konj. I onda bi polagano, ako bi dovoljno dugo držali spojnu točku tamo, u teoriji, mi sami bi postali konj i ta stvarnost konja bi postala jedina moguća i jedina poznata. Eto, sad sam ja još dodatno zakomplicirala, ali tako bilo pitanje. Pa sad evo, vi vidite šta ćete sa odgovorima. Sanja, ajmo dalje komplicirati pitanja i odgovore. Super je. Ok, dalje. Prošlo ljeto sam na boginjama radila meditaciju sa precima. Došao jedan predak za kojeg osjećam jaku poveznicu. Prije tjedan dana sam išla na ceremoniju rapea i pojavio mi se opet isti lik. Moje pitanje je, je li nužno da je to moj predak ili postoji mogućnost da sam to ja u nekom paralelnom životu? Drugo pitanje, ako ja rješavam čistim karmičke veze sa precima, da li to utječe povoljno na moju obitelj, roditelje, sestre, te da li to može njihove živote okrenuti u za njih povoljnijem smjeru? Prvo, kad tako radiš šamanske rituale, magijske rituale, bilo kakve rituale,
I kad se susrećeš sa razno raznim, pa u ovom slučaju precima, pričaj s njima. Pitaj ga. Pitaj ga ko si ti i zašto si došao. Jer mi ti ne znamo odgovoriti da li je to isti lik, da li je to tvoj predak ili je, kako si rekla, to, da li si to ti u nekom paralelnom životu. To možeš znati ti tako što ga pitaš. I mi uvijek nudimo tu vrstu informacije ljudima, jer ljudi zaborave pitati i to nam je skroz jasno. Ti si sad otišao u ritual i jednostavno se nisi sjetila to pitati. Tako da sljedeći put kad se pojavi, pitaj ga, ko si ti, što trebaš od mene? Pazi, vidi, mi kad se susrećemo u takvim ritualima, pogotovo sa nekim, recimo, svojim paralelnim životima, zna se dogoditi da tu postoji ta nekakva karmička veza i da će se tu možda dogoditi neki dogovor. Recimo, neki tvoj paralelni život će ti se na neki način pojaviti i doći će i ponudit će ti nešto i tražit će nešto od tebe za uzvrat. Moraš biti vrlo svjesna da li to želiš dati ili to ne želiš dati. I osjetit ćeš to u sebi. Tako da samo malo pazi kod tih vrsta komunikacije i kod tih vrsta dogovora. Jer mi vrlo često znamo pristat na neke stvari i reći da, daj mi svoje što god znanje. Ne razmišljamo o tome što dajemo za uzvrat. Uvijek moramo nešto dati za uzvrat. Tako da evo, to je to što se tiče toga. Ono drugo što si pitala, ako ti rješavaš i čistiš karmičke veze sa precima, da li to utječe povoljno na sadašnju obitelj? Odgovor je da. Međutim, uvijek, znaj da sva naša obitelj ima svoju slobodnu volju. I nama bude teško kad naši bližnji pate, nama bude teško kad vidimo kako se oni uvale u svoju osobnu priču, u svoje uloge žrtve, u svoje uloge svega što već ljudi rade. Međutim, trebamo uzeti u obzir da je svatko od nas došao tu učiti i došao tu učiti na svoj način. I ponekad i često to učimo kroz patinu, odnosno kroz egzistencijalnu perverziju, takozvanu. I moramo dati dozvolu svim drugim ljudima, pogotovo našim najbližima, da uče na onaj način na koji oni žele učiti. Tako da nametanje bilo čega našim dragim ljudima je medvjeđa usluga. To nije nešto što njima treba. Da oni žele raditi ugovor predaka, radili bi ugovor predaka. Da li će im to olakšati put? Hoće. Sasvim sigurno hoće. Jer mi sa svakim ritualom čistimo jako puno, sad ću reći karme, sjemena razno raznih stvari. I mi sa svakim ritualom utječemo na hrpetinu naših predaka, 7 generacija predaka itd. Tako da odgovor je kratak da, ali dugačak odgovor je pusti ljude da oni rade svoje. Nemoj razmišljati o tome da li ti njima pomažeš. Ti njima pomažeš samim time što si ti dobro. Okay? Eto. Ines. Pa evo, ja ću samo dodati jedan twist na ovo pitanje i vratit ću se na onaj dio kada si pitala da li je to moj predak, da li je to moj paralelni život, što je to točno. I reći ću ti, pazi sad ovo, uopće nije važno. Znači, uopće nije važno. Naš Đuro voli, pogotovo u magijskim procesima, jer vidi, ako kreneš u magijske procese, u svjesno upravljanje vlastitom energijom, e onda se on ustrtavi, jer zna da ćeš ti energiju vratiti nazad. I onda te pokuša zabaviti tvoju pažnju i usmjeriti energiju na nepotrebne stvari. Ovo da znaš da li je to tvoj predak ili je to neki tvoj paralelni život, zapravo nije važno. Koje je glavno pitanje koje ti trebaš pitati tu energiju? To je koju patnju ti imaš, koji ugovor patnje dijelimo i kakva je to tama koju dijeliš zajedno sa mnom. To je glavno pitanje, jer to je ono što želiš iščistiti. I kad to iskomuniciraš i kad to iščistiš, apsolutno je nebitno da li to bio tvoj paralelni život ili je to bio neki od predaka. Najčešće ćeš i dobiti odgovor, ali evo, kao što je Sanja pitala, ako te i dalje to jako zanima, pitaj naravno i predak će ti ili paralelni život odgovoriti. Što se tiče ugovora predaka i oslobađanja svoje obitelji, tog
tih ugovora. Sanja je tu sve odgovorila, nadodala bi samo da znači mi kada napravimo raskidanje ugovora patnje za nas, raskinemo samo za nas taj ugovor patnje. Znači i dalje naša obitelj ima te ugovore patnje. Ali pošto smo mi izašli iz toga, pošto smo mi smanjili svoj udio tame u tome, karmička tama te cijele obitelji je sada manja, lakše je raskinuti taj ugovor. Međutim, i dalje oni to trebaju izabrati. Neće se samo od sebe desiti. Desit će se samo od sebe samo u jednom slučaju. Ako ti raskineš ugovor patnje i nakon što si raskinula ugovor patnje, zatrudniš. Dijete koje rodiš će biti oslobođeno tog ugovora patnje. Samo u tom slučaju. Eto. To je to. Super, idemo dalje. Negativna manifestacija meni nije jasna. Kako je moguće negativno manifestirati ako nemamo dovoljno energije za pozitivnu manifestaciju? Koja je razlika između negativne manifestacije i crne magije? Drugo, što se tiče crne magije, da li je sarkastično zezanje i obično zezanje isto crna magija? Mislim, ako ja o toj osobi ne mislim ništa loše i samo se šalim, a mislim suprotno od onoga šta izgovaram. Ines, ćeš ti krenuti. Pa, evo, započet ću sa ovim, kako si ih ti bila nazvala, negativne i pozitivne manifestacije. Aha, tako, negativne i pozitivne manifestacije. Prvo, zapravo ne postoje negativne manifestacije. Sve manifestacije su pozitivne manifestacije, jer sve što manifestiramo, očito smo trebali manifestirati da bi naučili. Međutim, možemo zamisliti što pitaš. Ti pitaš za one manifestacije koje ti se ne sviđaju. To nazivaš negativnim manifestacijama, kao i većina ljudi. To je sasvim u redu. Međutim, upravo te negativne manifestacije, odnosno manifestacije koje nam se ne sviđaju, su zapakirani darovi. I mi ih trebamo raspakirati kako bi dobili dar. I naša cijela energetska struktura je napravila to jako, jako dobro. Pazi, Zemlja je učilište, jedno od vrhunskih učilišta i zato toliko duša želi se želi ovdje ući u tijelo. I upravo zato mi ovdje, kada imamo neke stvari koje želimo sakriti same od sebe, znači nešto što mi sami ne želimo vidjeti u nama, mi to sakrijemo, međutim, naša energetska struktura je takva da upravo iz tih skrivenih uvjerenja, upravo iz tih skrivenih misli, onog što ne želimo sami sebi priznati, izlaze stvari van, niču, poput sjemena, puštaju klice i manifestiraju kako bi mi dobili ogledalo, kako bi vidjeli što to ima u nama, zašto, kako bi to mogli transformirati, napraviti svetu alkemiju iz kakice u šljokicu i postati još svjetlosni, jer to je ono što smo mi došli ovdje, postati potpuno svjetlosni, potpuno cjeloviti, a to ne možemo bez negativnih manifestacija na kojima na vrlo pozitivan način učimo. Eto, Sanja. Super. Da, negativne i pozitivne, loše i dobro, to su ta naša tumačenja. Kao što Ines lijepo objasnila, mi manifestiramo sve ono što trebamo, ne nužno sve ono što želimo. I dokle god manifestiramo iz tog svog skrivenog dijela, iz našeg nesvjesnog, iz našeg podsvjesnog, iz svega ovog što je Ines navela, znači sve ono što čuči u nama, a mi ne znamo, manifestirat ćeš ono što nazoveš negativno. I poanta, to je poziv zapravo, ovo cijelo pitanje tebi je poziv da se počneš upoznavati. Jer tek kad upoznamo šta to čuči u toj našoj skrivenoj strani, šta to čuči u mojem nesvjesnom, nemam pojma, jel tako, koja su to uvjerenja, koja su to traume, koja su to iskustva koja smo gurnuli tamo negdje po tepih i ne, nećemo to. Znači iz cijelog tog balona nesvjesnog, tebi se manifestira, kao što je Ines lijepo rekla, ogledalo u ovom našem svijetu. I ono što moraš znati je, dakle, ti kažeš kako je moguće negativno manifestirati ako nemam dovoljno energije za pozitivno. Manifestiraš cijelo vrijeme. Ti cijelo vrijeme manifestiraš i uvijek imaš dovoljno energije. I ono što bi ti htjela je zapravo ona famozna slobodna energija. Slobodna energija da manifestiram svoje želje, da manifestiram svoju strast.
Da bi se to dogodilo, znači prvo je potrebno upoznati šta je to u tvojem nesvjesnom, vidjeti šta si ti to sakrila samo i sebi. To naravno ti trebaju prakse, treba ti meditacija. Trebaš vidjeti šta je to u tebi, šta ti iskače van. I onda nakon toga, znači, oslobađanje te energije i onda početi željeti. Jer to što zoveš pozitivna manifestacija bi bilo zadovoljavanje nekih tvojih želja. Ali ako ti ne znaš što želiš, a većina ljudi ne zna što želiš, dobit ćeš ono što ne želiš, kako kaže stara narodna. Znači, moraš početi razumijevati šta zapravo hoćeš, koja je tvoja strast, šta bi htjela od života, šta bi htjela, kakav bi htjela svijet oko sebe. Jer ako kreneš manifestirati svoje sebične želje, dobivat ćeš polovične rezultate. I uvijek kad učimo kako manifestirati stvarnost, učimo da u te naše želje, u tu našu strast koju mi stavljamo u te naše želje i svu tu silnu slobodnu energiju koju stavljamo u te naše želje, te naše želje moraju služiti za dobrobit opću. I to vam je tajna za manifestaciju pozitivnih stvari. Ne? I vidi na sebi, prvo vidi šta su te negativne manifestacije, šta ti se to otvara, šta ti se to pokazuje, gdje fulaš zapravo, gdje krivo skreneš. I pogledaj svoje riječi, da li kukaš, da li se žališ, da li stalno vrištiš, ja nemam energije, ja nemam volje, ja meni se stalno događaju neke loše stvari. Ako ti kažeš stalno, meni se stalno događaju loše stvari, ja stalno imam negativne manifestacije, kreacija će ti dati toga još. Jer kreacija sluša, svjesnost sluša i svjesnost čuje šta god, ja nemam vremena. On kaže, aha, vidi, ova nema vremena, da ćemo toga još, jer ona stalno priča o tome. Ako svjesnost čuje, ja stalno manifestiram nešto krivo, on će reći, aha, ova voli manifestirati krivo, da ćemo joj još. Okay. Znači, morate paziti na svoje misli i na svoje riječi. I to je zapravo crna magija, jedna od ovih nesvjesnih crnih magije, o tome smo pričali više puta. Znači, mi manifestiramo ono o čemu razmišljamo i ono o čemu pričamo. I ako mi stalno kukamo, nemam para, i ako stalno mislimo o tome, joj, ovaj posao mi je nevalja, mi ćemo dobivati toga još i još, jer mi konstantno radimo magiju i konstantno radimo manifestaciju. Tako da poslušaj se, istraži se, i ovo ti je divan poziv da počneš ulaziti u svoju unutrašnjost i vidjeti šta je to unutra što treba, za šta je došlo vrijeme da se pospremi. Jer to što mi zovemo negativna manifestacija, to je čisti poziv da vidiš da je nešto spremno da to otpustiš. Eto. Ines. Super si ovo rekla. Da, zapravo ono da sažmemo, ajmo reći, sve negativne manifestacije pretvori u svoje darove i tako ćeš dobiti slobodnu energiju kako bi mogla stvarati upravo ono što želiš, odnosno pozitivne manifestacije, kako ti to zoveš. Bilo je još jedan dio pitanja koji je pitao da li je sarkastično zezanje, da li je to crna magija. Prvo trebamo objasniti da magija ne funkcionira na taj način da sad mi možemo reći ovo je crna magija, ovo nije crna magija. U smislu, sarkastično zezanje je crna magija uvijek i ironija, recimo, nikad nije crna magija. Crna magija je puno eteričnija stvar i ne može se na taj način reći ovo je, ovo nije. Jer ono što čini crnu magiju jest namjera. Tvoja namjera nužno ne treba biti loša. Tvoja namjera je da se ti sad, ne znam, nekakvom manom i smiješ, ajmo to tako reći. I čak i ako imaš najbolju namjeru, ako je osoba pored tebe, ima recimo osjećaj manje vrijednosti ili jako osjetljiva baš na tu stvar gdje, za što ćeš ju ti zezati, da će se tvoja šala zabosti u nju poput jednog koplja. Zato je ona bila prijemčljiva prema tome. Znači, da, stvar je energije, stvar je namjere iza toga, ali isto je stvar i ko te okružuje, kakva je njihova energija,
što oni nose u sebi. I onda pokušaj biti dovoljno tankočutna, dovoljno suptilna da možeš osjetiti kad je vrijeme i prostor za to, a kad nije. Eto, Sanja. Pa ja bi se još samo nadovezala sa našom famoznom satijom na ovo sve. A to je, ajmo ljudi malo više paziti na riječi. Mi tako puno tračamo, ogovaramo i ja vidi ovo, a vidi ono, a vidi ono. I kroz te riječi ponekad, kao što je sad Ines rekla, radimo takozvani abrakadabra ili ti magiju. Ali kroz to omalovažavanje mi tražimo neku bliskost sa drugim ljudima. To je ovaj balkanski način ponašanja. Znači mi kukamo, mi omalovažavamo, mi tračamo i tako. I onda smo svi mi kao dobri. Ne. Međutim, postoji drugi put. A to je, ajde da naše riječi budu lijepe. Eto. I satija je ta naša famozna jogijska zapovjed, tako zvana, koja kaže, govori istinu i neka ona bude izrečena slatkim riječima. Ajmo se prestati bombardirati sa ružnim riječima i početi se maziti sa lijepim riječima. Eto, to je neki poziv na ovo. Idemo dalje, Ines. Slažem se. Živim u istoj kući s majkom, imam i već odraslog sina. S majkom ne razgovaram osim pozdrava i to traje već godinu i po dana. Od kad sam je htjela upoznati sa sadašnjim partnerom, a ona je odgovorila da je ne zanima ništa, neka samo ja budem sretna. To me pogodilo, rasplakala sam se, bila sam i očito još uvijek jesam povrijeđena. Do danas ja nemam niti interes njom pričati niti išta. Osjećam se ponekad kao stranac u svojoj kući. Imala sam prije s njom dobar odnos. Ona od uvijek nije pokazivala osjećaje, shvaćala sam da je to od njenog djetinjstva jer to ni ona nije imala. Sada više nemam empatije, dosta mi je osjećaja dužnosti da odrađujem i slično. Hladna sam po tom pitanju, iako znam da me to podsvjesno muči. Kako da si pomognem? Ines. Hvala Sanja. Da, odnos sa majkom, odnosno odnos sa roditeljima je jedan od ključnih odnosa. I ako želimo napredovati na našem duhovnom putu, ako želimo uopće biti na našem duhovnom putu, dolazi trenutak kad, ako nismo prije, trebamo riješiti taj odnos sa roditeljima. Jer sve dok ne riješimo odnos sa roditeljima, to će kao jedna crna avet biti za nas i crpiti nas energiju i povezivati nas sa karmičkim crnilom. I znate još što? Sa svim onim ljudima s kojima ne riješimo što smo trebali riješiti u ovom životu, u sljedećem, odnosno paralelnim životima, opet ih srećemo. Dakle, ako mislite da je vaš odnos sa majkom grozan, to je jako, jako dobra stvar, zato jer znači da je taj odnos sazrio kako bi ga razriješili. E sad druga stvar, ovdje se vidi da si povrijeđena tim odnosom. Međutim, ajmo pogledati to, dat ću ovako jednu šamansku percepciju. Svaki put kada je osoba povrijeđena, to znači da se jako veže za svoju osobnu priču. Što to znači? To znači da dešavaju se razne stvari u životu. Nije stvar u tome što se dešava. To što se dešava je uvijek neutralno. Koliko god nama izgledalo neutralno. Međutim, priča koju mi oko toga sebi složimo u glavi, koju pričamo sami sebi, to je ta osobna priča koju mi onda nosimo kroz život. Uvijek se sjećam jedne djevojke koja je imala je svoju osobnu priču da ju je majka ostavila. A nikad ju majka nije ostavila, od uvijek je ona bila s njom. Međutim, imala je taj osjećaj da je majka ostavila i stalno je pokušavala je naći sigurnost negdje izvana, naći podršku negdje izvana, nije to imala u sebi zbog tog osjećaja. Šta se zapravo desilo kad je pričala sa majkom? Otkrila je da ju je majka na tjedan dana kad je bila beba ostavila kod bake na čuvanju jer jednostavno se trebala malo odmoriti. Bilo je puno, bilo je previše svega i htjela se malo odmoriti. I tjedan dana je ona bila kod bake i znači i baka se brinula najbolje o njoj. Međutim, ona je dobila kao mala beba doživljaj da je nju majka ostavila i dobila je taj osjećaj. To samo želim reći koliko priča koju si mi pričamo može biti potpuno različita od stvarnosti. I ja ne kažem da je u tvom slučaju to različito od stvarnosti.
kažem samo, ok, imaš osobnu priču koju pričaš, koja ti uzrokuje patnju. Ako ti osobna priča koju pričaš sama sebi oko određenih događaja uzrokuje patnju, to znači da se iza te patnje skriva dar. Znači, potrebno je proći kroz put iscjeljenja gdje ćeš sve ono što zamjeraš majci, možeš uzeti papir i olovku i zapisati svaki dan jednu stvar, zamjera majci to, to i to. I onda samo udahnuti, izdahnuti par puta, zatvorene oči, osjetiti svoje srce kako kuca, staviti dlanove na srce i samo se povezati sa srcem i osjetiti ljubav, čistu, čistu ljubav. I onda ponovno otvoriti oči i probati vidjeti kroz oči ljubavi što te taj događaj pokušao naučiti, koji je bio dar. I tako kad prođeš događaj za događajem za događajem, pokušat ćeš naći ne samo oprost majci, nego zahvalnost na svim lekcijama koje nam je majka dala. Jer svi mi, ali svi mi, biramo roditelje upravo zbog kakica i prtljage koju ti roditelji imaju. Jer će nam upravo te njihove kakice i ta njihova prtljaga dovesti do onog stupnja svjesnosti do kojeg trebamo doći. Zato je naša duša njih izabrala. I kad gledamo tako, shvatite da su naši roditelji maestralno odigrali svoje uloge. Tako su nas ugnjetavali, tako nam nisu dali ovo ili ono. Znači, što god su napravili, maestralno su odigrali upravo ono što ste se dogovorili kao duše. Znači, oni su odradili svoj dio dogovora duša. I sad vaš dio dogovora je da sve te kakice raspakirate, date im potpuni oprost jer znate da su tu došli vas samo podučiti zapravo i nađete ne samo oprost, već zahvalnost. Kad nađete zahvalnost za svaku akciju koju je bilo tko od vaših roditelja napravio prema vama, tada dobijete jednu novu snagu i jednu čistoću iznutra koja vas dalje vodi na vašem duhovnom putu. Eto, Sanja. Divno si to odgovorila, hvala ti. Majestralno su odigrali svoje roditeljske uloge. Majestralno. Svi mi sa našim roditeljima imamo te, kao što im se rekla, tu prtljagu i uvijek je uključen taj famozni dramski trokut, a to je pitanje tko je tu žrtva, tko je tu krvnik, tko je tu spasitelj, na kraju su svi uvijek žrtve. I ti kažeš, pogodilo me to prije godinu i po dana. Čeće godinu i po dana i jako puno vremena. I ti si u ulozi žrtve i krvnika već godinu i po dana bez izlaska. To znači da ozbiljno piješ svoj vlastiti otrov. Jer znamo da je ljutnja piti svoj vlastiti otrov. I kao što Ines lijepo rekla, to služi isključivo samo za učenje. I to je sjajno. U ovom slučaju, znači, prvo to učenje kako izaći iz tog trokuta žrtva, krvnik, spasitelj. Ovdje nema ni spasitelja, ovdje su samo dvije žrtve zapravo, i ti kao krvnik i ona kao krvnik. Pri čemu, to je samo pitanje perspektive. Jer recimo, neko će reći, jao kako imaš odličnu majku. Ona je tebi dala potpunu slobodu i rekla ti je, mene uopće ne zanima što ti radiš, samo ti budi sretna. Znači, mnogi bi ovdje se poklonili i rekli zašto ja nemam takvu majku. Jer svi sa svojim majkama imamo svašta. Ima jako puno ljudi koji imaju majke koje su im konstantno kao kvočka iznad glave i sve im je kao da žive tvoj život. Ovdje tebi tvoja majka daje potpunu slobodu. Kako ne vidiš taj dar? Na primjer, to je nešto što sam ja odmah uočila kao dar, jer ima tu još puno drugih darova. Znači, koji je to dar za tebe, to moraš ti sama vidjeti. Okay. Kao što je Ines rekla, zahvalnost za nju, zahvalnost za svoju majku, jer nije ona slučajno ta koja te rodila. I ona također jako pati, moraš i to uzeti u obzir. I između majke i djeteta postoji nevjerojatna ljubav. To je jedna od rijetkih situacija gdje možeš
vidjeti, okusiti, osjetiti bezuvjetnu ljubav i zahvalnost za nju i oprost. Kako sam tim oprostom? Ona radi najbolje što može. I uvijek kad gledamo naše roditelje, od kad smo mi bili djeca, oni su radili hrpetine gluposti koje su nas traumatizirale. I to je njihov zadatak, to je njihova uloga u ovom našem životu. I mi se znamo sa našim prijateljicama smijati, ha, ha, ko zna kako ćeš ti istraumatizirati tvoje dijete. Baš me živo zanima kako će se to dogoditi. Jer uvijek je uloga roditelja da na neki način traumatizira svoje dijete kako bi dijete krenulo na put i našlo svoje dane. Ono što moramo znači uzeti u obzir je, znači, ona radi najbolje što može. Ona ti ne može dati više nego što ti je dala. Dala ti je apsolutno svoj maksimum. I samim time možeš je jako lako oprostiti. Jer jednostavno oprostiš, jer ona ne zna bolje. I ne može bolje. I recimo kad imate agresivne roditelje, to bude jako interesantno kad primijenite ovaj recept na to. Recimo imate agresivnog oca i kažeš, gle, on stvarno ne zna bolje. I u tvojoj glavi tebi se čini da, gle, on može biti manje agresivan, on može više čitati literature, on može se smiriti na bilo koji drugi način, može prestati piti ili početi piti, što god već. Ali on ne može bolje, jer on je u svom vlastitom trokutu i on svoj vlastitoj zavrzlami unutar svoje glave. Ne. Tvoja majka je u ovom konkretnom zavrzlami žrtva. I ona jadna se bori sa sobom i ne zna uopće kako da sad napravi da taj odnos bude bolji. Jer ona je dala svoj maksimum, ona je rekla, ja želim da ti budeš sretni. I, znači, da skratimo. Nađi ljubav u sebi jer je imaš, jer ljubav mame i djeteta je najdublja ljubav koja postoji. Shvati da ona pati i da ti uzrokuješ tu njenu patnju, ne ona. Ti kažeš je ona je kriva, pa ona uzrokuje patnju. Ne, ti uzrokuješ trenutno njezinu patnju jer se ti vrtiš u tom svom otrovu i toj svojoj žrtvi i u tom svom krvniku već godinu i po dana. I na tvoju sreću, ona ne pokazuje previše osjećaja i ne opterećujete time. Inače bi te opterećivala s time. Okay? Jednostavno odlučiš da ćeš se prestati ponašati kao buntovna tinejdžerka i preuzeti odgovornost za taj odnos. Svaki odnos na ovom svijetu tvoj je tvoja odgovornost. Okay? I mi bi naravno za kraj rekle meditirati malo. Okay? Ovo je sad malo zvučalo grubo na kraju, ali i htjela sam da zvuči malo grubo, jer ovo je samo besmisleno i šteta i tužno. Ima tako puno ljubavi tu, i tako puno zahvalnosti i tako puno lijepih stvari i taj odnos bi mogao biti prekrasan. Eto. Ines, jesam pretjerala. Nisi, ne, evo, ja baš slušam i smiješim se i baš je bilo, evo, aman taman sve. Mislim da možemo na sljedeće pitanje, da je ovdje sve bilo jasno. Što se krije iza duboke i bolne tuge? Što raditi sa njom? Skrenuti pažnju s nje, ignorirati ili osjećati tu bol i ne puštati pozornost. Meditiram puno, ali ona je u srcu kao priljepljena na mene. Usred noći mi se ponekad događa da osjetim blaženu energiju i visoku frekvenciju koja vibrira mojim tijelom i pušta ga, ali ujutro opet taj snažni osjećaj tuge i nemoći. Pa evo, baš slušam i nekako mi se baš čini da bi bilo super da ti započneš sa 5 faza tuge. Znam da o tome voliš pričat, a to bi baš sjelo lijepo za početak. Pa eto, Sanja. Hvala ti. Pa dakle, da, tuga je jedna emocija koja je, pa, jedna od najkompleksnijih. I sa tugom ne možemo raditi one vježbe emocija tipa stop, ignorirat ću te sad. Skrenut ću pažnju i ignorirat ću te. Tuga je duboka i kroz tugu moramo proći. Tako da ignoriranje tuge će samo je vratiti u trenutku kad ti prestaneš misliti na to. Znači, ta famozna tuga ima tih 5 faza kroz koje jednostavno moramo kompletno proći. I bude teško i bude grdo, ali to je tako jest. Znači, prva faza je negiranje. Ne znam u kojoj si ti fazi, ali moguće da si još uvijek u toj.
Znači, faza negiranja, joj, ne, ne, to se nije dogodilo, šta god da se strašno dogodilo, a obično kad je tuga nešto se strašno dogodilo, ne, ne, to nekako, to se nije dogodilo. Ja ću to sad sve pustiti sa strane, ja ću to ignorirati, živit ću svoj život kao da to nije tako. To će trajati neko vrijeme, ali izljetat će kroz sve moguće rupe, kroz sve rupe će ići van. Drugo je ljutnja. Zašto se to meni dogodilo? Meni se uvijek događaju najgore stvari. I sad kako ću ja s time, i to je sve grozno, i nemam ja sad vremena se baviti s time, ja imam posla nekog drugog, i tako dalje, i tako dalje. Znači, druga faza je faza ljutnje. Treća faza je faza pregovaranja. Aha, ako sad ja sjednem sad tu s tom tugom 10 minuta, hoće to proći. I okej, to je isto jedna od faza. Četvrta faza je depresija, a to je kad shvatiš da ok, to se stvarno dogodilo što se dogodilo i ja se stvarno moram proći kroz to i moram naći svu svoju snagu da se iščupam iz toga svega nekako. I u toj fazi depresije čini ti se da će to trajati za uvijek. I zato se to zove faza depresije, kad si ti skroz dole, znači u depresiji, znači dole. I to međutim ne traje tako dugo ako postoji prihvaćanje. Znači, dođeš doma, sjedneš i kažeš ok, pusti mi sad da me prolije to sve zajedno i sad ću plakat. I onda zapravo uđeš u petu fazu prihvaćanja. Tugu moramo isplakat. I ponekad ona se zavuče jako dugo, jako duboko u naše biće. I kao što sam rekla, izbija na sve moguće rupe ako se mi nismo s time svime nekako zaokružili. Ne? Tako da s tugom treba polako, istrpljivo i razumjeti da će trajati neko vrijeme. Jednostavno ide tako. Eto. I to je ok. Svaka tuga nas nečem ozbiljno uči. Pogotovo kad je tuga tu se dogodila zato što nam je iz života nestalo nešto jako važno ili neka osoba ili neko drugo biće. I mi imamo tu tendenciju da onda razmotrimo taj život koji smo imali s tom osobom, s čime već kako god već da je bilo. I imamo tu tendenciju da preispitujemo šta smo krivo napravili, pa joj, imat grižnju savjesti. To je sve dio tog procesa izlječenja. Okay. Ono što je bitno je gledaj koje je učenje. Znači, uvijek kad nam se dogodi bilo kakva tragična situacija u životu, ona je jedna od velikih, velikih učiteljica našeg života. Znači, šta više neću ponavljati, šta mi je uzrokovalo, ne znam, veliku grižnju savjesti, neću to više nikad ponoviti i sa svim sljedećim osobama ponašat ću se drugačije. Do vidjet ćeš samo što je tvoje učenje, ali nađi obavezno učenje i onda će taj proces trajati malo kraće. Eto, to je najbolje što trenutno mogu. Ines. Hvala Sanja. Pa evo, ja ću se nadovezati samo sa jednom praktičnom vježbom na sve ovo sad što je Sanja rekla i na ovo što si ti pitala. Prvo, uzmi prostor i vrijeme za sebe i pazi da te niko ne ometa. Znači, zatvori se, zaključaj se. I sjedni, zatvori oči i samo osjeti tu tugu. Osjeti ju. I probaj osjetiti kao da se ta tuga širi po cijelom tijelu. I onda kreni raditi pokrete sa tijelom. Bilo da samo nepomično ležiš na podu, ako te ta tuga, ta masa. Tuga je vrlo često kao jedna onako tamna, teška masa. I kad ju ti cijela proširiš po tijelu, vidi da li ćeš htjeti samo ležati na podu, da li ćeš se htjeti polagano kretati, da li ćeš imati potrebu ispuštati neki glas. Svakako to savjetujemo, da ispuštaš neki glas. Možda će to biti samo krikovi, možda će biti plakanje, ali daj si vremena da to isprocesuiraš. I trik je ovdje da zapravo nije toliko važno što je ta tuga. Znači, možda znaš, i ako znaš, super, ali ako ne znaš, nemoj se uopće pitati je li to tuga od, ne znam, prije 20 godina, 30 godina iz paralelnog života ili otkud je ta tuga. Nevažno. Samo ju osjeti, vidi na koji način ona, kad se proširi po tvom tijelu, na koji način djeluje na tvoje tijelo, dopusti si ju da ju proživiš u potpunosti. I tako kroz bilo vriskove, bilo plač, bilo samo nepomično ležanje i ridanje na podu, što god osjetiš, kad osjetiš da je dosta, onako baš ćeš osjetiti,
Ok, ispraznila sam koliko sam mogla se sad isprazniti. Sjedni, protrljaj dlanove ili se samo okreni lezi ako nemaš snage za sjest. Možeš se i nasloniti kad sjedneš, znači u tom slučaju nije problem. Protrljaj dlanove, stavi gdje osjećaš da je tuga, rekla si čini mi se na srcu, i samo sa puno ljubavi šapući toj tuzi. Ej, ko da je to neki mali onako preplašeni mišić koji je jako tužan i sad ga ti trebaš nekako ohrabriti. Ej, maleni, sve je u redu, nemoj se bojati, sve je dobro, na sigurnom si, dobro si. Reci mi, što je to što si me ti došao podučiti? Ajde, reci mi. I slušaj šta ti šapuče. Šta te ta tuga došla podučiti? I kad osjetiš, zahvali toj tuzi i dopusti samo da se potpuno raspline. I s tim je vježba gotova. Ako je tuga jako velika, treba ćeš ponavljati ovu vježbu. Znači, nemoj misliti da napravit ću jednom i sve će otići. Ne, jer vrlo često velike kakice koje imamo u nama su u slojevima i onda sloj po sloj skidamo. I svaki sloj će imati možda čak neko drugačije učenje. Međutim, nemoj se žuriti jer imaš to sada sa razlogom i to ti je sada dostupno sa razlogom. Jer znači da si potpuno spremna prihvatiti darove koje ćeš dobiti. I zato sa užitkom guli sloj po sloj i dobivaj sloj po sloj novih darova. Eto, to je to. Sanja. Sjajno si to zaokružila. Mislim da možemo dalje. Kaže pitanje, radi se o meni i moje prijateljici i u pitanju su zavjeti koje smo dale sebi i kako ih se osloboditi jer nam više ne služe. Dva su zavjeta. Prvi zavjet, ne smijem nikoga jako zavoljeti, iskreno i dati cijelu sebe, a uključujući tu i sebe, partnera i djecu, jer te osobe nestanu iz mog života, u ovom slučaju su najčešće umrle. Drugi zavjet. Ja ne zaslužujem biti majka jer to drugi bolje znaju i strah me od gubitka djeteta jer je jedno dijete već nastradalo, a želim biti majka ponovno. Ines, hoćeš ti? Ti voliš zavjete. Hvala ti, Sanja. Pa evo, prvo bi bilo dobro vidjeti da li je to zavjet koji je krenuo od nas ili možda napraviti ugovor, raskidanje ugovora sa precima. Da li mi to imamo online, Sanja, na YouTube-u našem? Nemamo, ok, dobro, možda ćemo imati. Znači, napraviti raskidanje ugovora patnje sa precima, vidjeti da li je to možda nahranjeno sa jednom tamnom energijom od prije, karmički, od obitelji, od nekog pretka. Ako je stvar samo tvoja, tada ćeš uzeti dva lista papira i radit ćeš jedan po jedan. I prvo ćeš, znači, napisati taj prvi ugovor. Ok, zapisat ćeš prvi ugovor. I onda ćeš ga pročitati, uzet ćeš jednu svijeću, zapalit ćeš tu svijeću, preklopit ćeš ugovor, stavit ćeš ga na srce, zatvorit ćeš oči i probat ćeš osjetiti u svome srcu ljubav, bilo za neko stvorenje, neko biće ili običnu bezuvjetnu ljubav, ako to možeš tako osjetiti. Znači, probaj osjetiti ljubav za nekoga. I onda osjeti kako ta ljubav širi tvoje srce potpuno i kao da ti šalje zrake svjetlosti kroz ruke koje idu u taj ugovor. I kad šalješ polagano ljubav u taj ugovor, probaj osjetiti koje učenje ti ovaj ugovor daje. I kad osjetiš učenje, zahvali mu se, uzmi ugovor i reci hvala, hvala, hvala. Zamotaj ga i zapali. I vidi kako se pretvara u svjetlost. Ima i neku zdjelu za paljenje. Znači, nemoj zapaliti onda, a šta sad s tim? Nego ima neku zdjelu spremnu u koju ćeš staviti to što zapališ. Nakon što si zapalila, napisat ćeš novi ugovor koji neka bude vrlo jednostavan. Recimo, ja sam biće slobode i ljubavi. Dosta. Nemoj pisati neke komplicirane ugovore. U kompliciranim ugovorima se najčešće spetljamo. Nešto skroz jednostavno. Ja sam čista ljubav. Ja sam čista sloboda. Što god.
I taj ugovor onda ima i blizu sebe 21 dan, čitaj, drži ga na nekom vidljivom mjestu, ponavljaj si ga često i na taj način će doći do promjene ugovora. To ćeš zatim, kad napraviš sa jednim ugovorom, nakon 21 dan preći i napraviti sa drugim ugovorom. Ako je stvar karmička, e onda treba ići u raščišćavanje karmičke linije, što je malo složenije i ne možemo samo tako to objasniti. Eto, Sanja. Divno si to objasnila, nemam ništa za dodat, idemo dalje. Kako možemo rješavati strahove koji se uvijek javljaju prije neke zahtjevnije akcije koja te u suštini veseli? Uvijek postoji taj crv koji predviđa sve moguće ružne scenarije i kataklizmičke prognoze. Pored toga, ja ipak odem gdje sam naumila, ali mi smeta taj grč u želucu, odnosno strah, hoću li stići tamo gdje trebam, vratiti se u komadu. Strah od nepoznatog mjesta gdje idem, krivnju jer sam potrošila sve novce i tako dalje i tako dalje. Prvo čestitamo. Čestitamo jer pređeš i prevaziđeš te svoje strahove i te svoje kataklizmičke prognoze, kako si napisala. Znači, prvo i osnovno, svaka tjeskoba, a ovo je tjeskoba, je uzbuđenje provučeno kroz tvoja negativna uvjerenja. Što to znači? To znači, jako jednostavno, da imaš negativna uvjerenja negdje u svom sustavu koja ti kažu, joj, strah me nepoznatog mjesta. Odmah ćemo ti reći gdje je ta, odakle to negativno uvjerenje. Znači, sve nove stvari koje mi u životu radimo, a ovdje si nabrojala uglavnom nove stvari, s time naš um, ono što mi zovemo džuro, znači taj jedan entitet koji smo mi, znači naš um plus naše iskustva i tako dalje, on to ne želi. Znači, naš um blokira i ne želi i pokušava nas spriječiti da mi odemo u neka nova iskustva. Zašto? Zato je što je naš famozni džuro tu da nas zaštiti da mi ne umremo. Okay, da ne skočimo pred kamion i da ne skočimo iz aviona i da nam se slučajno nešto ne bi dogodilo. Znači, naš džuro je tu da čuva naš život u ovom našem tijelu i da se pita našeg džuru, mi bi svi čučali u kutu i ne bi nigdje mrdali. Okay? I puno bi jeli i bili bi na miru i ne bi išli nigdje, a pogotovo ne bi išli na nova mjesta. Tako da, ovo je zapravo, ovo svi imaju, ja mislim, jer to je čisto dio našeg tog skupa kojeg imamo, kao da je dio biologije, recimo to tako naše. Taj naš famozni um, kad je on prejak, onda te spriječi da kreneš. Ovo je super što si ti napisala, da ti kreneš svejedno. E, ono što bi ti mi savjetovale je da vidiš koja su to uvjerenja koja ti čuče i koja ti umjesto uzbuđenja daju tjeskobu. I sad, kako to vidjeti? Znači, vidiš to naravno tako što sjedneš i kreneš meditirati. Okay. I onda traje neko vrijeme dok ne počneš ulaziti sve dublje i dublje u te slojeve koji su unutra, zakopani negdje u toj famoznoj crnoj kutiji, kako je mi znamo nazvat, gdje su naše uvjerenje i definicije. Naprimjer, uvjerenje opasno je letiti sa avionom. Kako se to uvjerenje tu dogodilo, nemamo pojma. Možda kad si bila mala, bio je dnevnik na televiziji i vidjela si da se avion srušio i ti si imala 4 godine, i to ti je ostalo negdje i ti si ubilježila si u svoju crnu kutiju za prepoznavanje stvarnosti, nije dobra ideja letiti avionom. Okay? I to ti to tu negdje stoji još uvijek, iako zapravo ti znaš da to je najsigurniji način da se putuje zapravo. Ne? I kad nađeš ta svoja uvjerenja, onda možeš čak i kroz um raditi sa svojim džurom. I ti se sad kreneš pakirati za svoj let avionom, a džuro kaže, joj, šta ako avion padne? A ti mu kažeš, ali to se samo neće dogoditi jer avion ne padaju. Okay. I samo prestani. Možeš i tako. Naravno, možeš kroz malo kompleksnije prakse. Ono što je bitno ovdje znati je, to je naš mehanizam zaštite. To nije ništa negativno u nama, što nama daje tu tjeskobu. Okay? Znači, to je čisti mehanizam zaštite koji je nastao nekad, u nekim trenucima, nekad davno najčešće,
I on je tu za našu zaštitu. On je tu kao jedno upozorenje. Okay? To je ko šta, ne znam, na onom ogledalu od auta naprijed na onom retrovizoru za gledanje, za šminkanje. Imaš onu sličicu, nemojte stavljati bebinu košaricu tu ispred, jer ako se sudarite slučajno, tu će izletiti onaj jastuk. Ne? To je na taj način. Mislim, nećeš svaki put kad uđeš u auto reći, jao, šta ako sad neka beba se tu dogodi, mi imamo sudar i izleti mi taj balon. Neće se dogoditi skoba, nego samo čisto, nećemo stavljati dijete tu, to je ok. Ne? I uvijek kad se dese takve stvari, znači uvijek kad tebi tvoj um šalje te neke tvoje kataklizmičke prognoze, kako si rekla, sjeti se da je to tvoj đuro, to nije tvoje više ja. Tvoje više ja šalje uzbuđenje, kaže, vau, imat ćemo neku novu stvar u životu, novo iskustvo, ide jupi, nešto ću novo naučit, nešto će se novo dogodit, to vrišti tvoje više ja. Međutim, filter kroz koji prolazi ta komunikacija je ta famozna crna kutija uvjerenja i definicija, gdje tu negdje stoji, nove stvari nisu dobre. Ili to, opasno je letiti avionom, opasno je ići na nova mjesta. I onda dok to se tebi složi u tvoj um, samo dolazi ta poruka tjeskobe umjesto uzbuđenja. A zapravo tjeskoba je jako pozitivna, zato što je to signal od tvog višeg ja da je to uzbuđenje. Znači da ti je to super napeto i zato i preskočiš sva ta silna upozorenja. Eto, možda sam se sad malo zapetljala, ali u principu ono što sam htjela reći, tvoje više ja je uzbuđeno kad ti šalje takve poruke. Okay? Najčešće je wow, idemo u nešto novo. I još bi se samo nadovezala na ovo sve. Znači, mi svi skupa imamo kao ljudska bića to strahovito nepovjerenje u kreaciju. I naš đuro je kriv, odgovoran za to, zato što on bi htio da si ti na miru, da si ti na jednom mjestu, da si ti sigurna i da se ništa novo ne događa, jer svaka nova situacija je opasna situacija. Međutim, kad mi imamo povjerenje u kreaciju, povjerenje u naše više ja i povjerenje u to da naš život zapravo, da nam život daje prilike da mi naučimo nove stvari, da nam bude lijepo, da nam bude uzbudljivo, jer kreacija koja je u nama, mislim, mi smo kreacija sama, kreacija želi da joj bude uzbudljivo, ona želi nova iskustva, ona želi nešto potpuno novo doživjeti. I nepovjerenje u kreaciju je ono što te stavlja u kutiju zapravo. I ovo je također pokušaj tvog đure da ti uvali nepovjerenje u kreaciju, da ti kaže ne, to je opasno, ne idemo tamo. I ali timo s druge strane, kroz oslobođenje svojeg bića i kroz građenje tog povjerenja u kreaciju, jer sve na ovom svijetu se događa za tebe i zbog tebe, ali sve se događa za tebe, kad to uspiješ doista utjelovit, kad to uspiješ doista imati u svom biću kao informaciju, hej, cijeli svijet je ovdje za mene, onda se lagano to nepovjerenje u kreaciju počne topiti. Okay? Znači, prvo, meditirat, radit fizičke prakse, to je uvijek jako dobro, zato što te vrati u tijelo, maknete iz glave. I ono sve što je Ines rekla zapravo na početku ovog satsanga, a to je hladan tuš rano jutro, prekinuti post, radi neke rituale, radi neke prakse, zapravo gradi komunikaciju sa svojim višim ja. Tako da kad onak prođe kroz tvoj filter, ne prođe kroz neka negativna uvjerenja i dati ti skobu, nego prođe kroz pravi filter i dati uzbuđenje. Eto. Jesam zabrijala previše. Ne, odlično si sve rekla. Ja ću se nadovezati sa činjenicom da ono što vježbamo iz dana u dan, a to je recimo kataklizmički događaj koje vidimo u svemu, u tome postajemo jako dobri. I to je sasvim prirodno. Znači, kako ćeš ti sad svom đurici i svoj obitelji Đurimira koji živi u tvojoj glavi, kako ćeš im, ajmo reći, kontrirati? Kako ćeš im dati jednu kontru? Vrlo jednostavno. Znači, sve što je Sanja rekla stoji i svime se time vodi. Ali napravit ćeš još jednu stvar. Prakticirat ćeš nešto što se naziva oči ljepote.
Svaki put kad ti da đuro kataklizmički neki događaj, nekako kataklizmičko predviđanje tvoje vrlo skore budućnosti, poginut ćeš sada, ti uključi oči ljepote i vrati se u sada, ovdje i sada, i pronađi nešto lijepo. I svaki put kad čuješ ponovno neku kataklizmičku budućnost koja te čeka, vrati se u ovdje i sada i nađi nešto lijepo. I treniraj se, doslovce se treniraj vidjeti lijepo u svemu, u svakom događaju, u svakoj stvari, u svakome. I tako će polagano jedan novi trening koji radiš nadglasati ova stara uvjetovanja i ovaj stari trening. Dakle, praksa oči ljepote izuzetno korisna u ovom slučaju. Eto, to je to. Sanja, želiš još nešto dodati ili idemo Mislim dalje? Mislim da je to to. Hvala ti. Idemo dalje. Mislim da je ovo zadnje pitanje. Svi znamo da duhovnjaci u Indiji i šamani i Indijanci daju ili dobivaju novo duhovno ime. Pa me zanima kako značenje imaju naše imena i prezimena. Što znači kad dobijemo ime po umrloj osobi, a šta kad dobijemo po nekoj živoj osobi? Ines, hoćeš ti ili ću ja? Pa evo, ja ću krenuti. Ime, kao i svaka riječ, nosi energiju. I zašto se duhovna imena daju duhovnjacima? Ili zašto su se duhovna imena nekad davala od rođenja, ali u nekim plemenima koja su bila duhovno razvijena? Zato jer su oni znali cijeniti vrijednost riječi. Danas mi pričamo toliko riječi da su riječi šuplja. Znači šuplji zvukovi samo. I nemaju više tu moć, nemaju taj abrakadabra. Kada smo mi na duhovnom putu i dobijemo dovoljno osobne moći da možemo cijeniti snagu imena, mi tada možemo dobiti duhovno ime. Ime, naravno da i dalje svaka riječ ima vibraciju, međutim, kada mi sami nemamo osobne moći kojom to možemo prepoznati, ta vibracija je, ajmo reći, smanjena. Ali da, svaka riječ, svako ime ima vibraciju. I ja ne bi išla na podjelu da li sam nazvana po nekoj živoj osobi ili po mrtvoj osobi. Više bi išla gledati vibraciju, koji je korijen riječi. Znači, koje su bile osobe, sve osobe u obitelji sa tim imenom. Kako su imale karmu? Znači, tu malo pogledati. I numerologija je isto jako, jako dobra oko toga, tako da se možeš i time malo pozabaviti. Evo, to je to. Sanja, pa ako ti želiš još nešto nadodati? Pa evo, nadodat ću sveto je ime tvoje. Sveto je ime tvoje, nije to slučajno tu. Recimo, kad uđete u neke magijske rituale i tako dalje, dobit ćete, vibrirat ćete, na primjer, 72, ako se ne varam, imena Božja. Uz pomoć kojih ćeš dobiti neke vrste ili informacija ili osobne moći ili nešto, ne. Jer mi imenima često zazivamo, ne znam, božanstva ili spirite. Kad kažemo Bubimir, Bubimir, Bubimir. On će se tu dogoditi. Okay. Tako da ime je važno, to isto je važno. I ovo što si pitala, znači, novo ime dobiješ kad uđeš ili u neki to duhovni red ili u magijski red ili postaneš šaman ili nešto. Kao što je Ines rekla, ti dobiješ to novo ime kad si spreman za novo ime. Znači kad dobiješ doslovce inicijaciju u neku novu životnu fazu. Inicijacija kao takva znači doslovce smrt stare osobe i rođenje jedne nove osobe i zbog toga dobivaš novo ime. I to je ime koje ili ti izabereš sama, ili dobiješ po nekom ključu, ili dobiješ kako bi ostvarila nešto što ti želiš. Jer to ime može postati doslovce tvoj moto koji ti daje energiju da ostvariš ono što želiš. Naprimjer, ne znam, moj omiljeni Crowley je imao je, njegovo prvo duhovno ime je bilo Frater Perdurabo. Znači, onaj koji će izdržati do kraja. Ne znam, jer mi se to tako je uvijek sviđalo kao onaj koji će izdržati do kraja. Da, to bi mogla i ja, to bi mogli i mi, Ines. To ćemo izdržati sve. Ako se desi apokalipsa, mi ćemo ostati sa žoharima i sve ćemo izdržati. Ja, dakle, cijela ideja tog imena, novog imena,
je zapravo ideja preporoda. Znači, ja sam sad spreman za jednu novu fazu u životu. I ponekad su i titule dio toga. Recimo, imate titule koji su dio imena, tipa, ne znam, admiral ili maršal ili doktor, ne? Znači, ti kad postaneš doktor, ti si zapravo postao jedna nova osoba i onda samim time dobivaš tu riječ skupa sa svojim imenom, ne? Tako da da. Ali evo, istraži numerologiju, kao što je Ines rekla, jer oni se, numerologija se vrlo, vrlo, vrlo jako lijepo i jasno bavi time. Eto. Mislim da smo ovo zaokružili, Ines. Jesmo, zaokružili smo. Hvala vam na svim ovim pitanjima. Hvala vam na praćenju, na slušanju i grlimo vas. Grlimo, ljubimo i vidimo se vrlo, vrlo uskoro na nekoj od naših sljedećih radionica, jer imat ćemo ih puno uskoro. Eto, mua!